V-22 Osprey jedan je od mojih omiljenih zrakoplova zbog svoje sposobnosti lebdanja poput helikoptera. A zatim prelazi u let prema naprijed, kao avion s nepokretnim krilima, što mu omogućuje slijetanje gotovo bilo gdje. Zapravo, izgradio sam nekoliko zrakoplova s vertikalnim poljetanjem i slijetanjem tijekom posljednjih 10 godina, koji podsjećaju na Osprey, s prepoznatljivim motorima na vrhovima krila, koji se okreću dok zrakoplov prelazi iz jednog načina leta u drugi. Ali prošlo je dosta vremena od mog posljednjeg VTOL projekta. U ovom videu povešću vas na putovanje kroz proces dizajniranja i izrade svakog pojedinog dijela radio upravljanog VTOL zrakoplova. Odlučio sam izraditi trup od plastike ojačane staklenim vlaknima, jer je lagana i prilično izdržljiva u slučaju teškog slijetanja ili pada. Jedni problem je što su ove ploče debele samo 1 mm, ali uz dodatak nekih trodimenzionalno ispisanih dijelova, čvrstoća se može znatno povećati. Stražnji dio trupa bit će samo ravna cijev od karbonskih vlakana, jer nema potrebe montirati ništa iza krila. Osim kormila, pravca i visine, što čini da zrakoplov više izgleda kao model helikoptera nego kao avion. Sljedeći korak je dodavanje glavnih nosača krila, koji koriste iste cijevi od karbonskih vlakana kao i rep. A oni se spajaju zajedno s nekoliko trodimenzionalno ispisanih komponent i još nekoliko slojeva stakloplastike za dodatnu čvrstoću, što će krilu dati uzlazni djedarski kut od 8 stupnjeva. Zatim se nosač krila može umetnuti u trup i učvrstiti na mjestu s nekoliko vijaka, stvarajući čvrst ali lagan okvir. Ovo je važno za ovaj tip VTOL zrakoplova, jer dok lebdi, cijela težina aviona drži se na vrhovima krila, za razliku od običnog aviona gdje je uzgon raspoređen duž cijelog raspona krila. Kad već govorimo o podizanju s vrhova krila, pređimo na nosače motora. U prošlosti sam eksperimentirao s nekoliko različitih mehanizama za naginjanje motora. Na primjer, moj prvi sustav s 2 serva, gdje bi jedan veliki servo naginjao motor za prijelaz, a manji servo naginjao bi motor radi kontrole tijekom lebdanja. Što je radilo prilično dobro, ali je također bilo dosta teško. Tako sam na svom drugom VTOL-u doslovno pričvrstio motor izravno na jedan servo koji je obavljao i prijelaz, nagib i kontrolu tijekom lebdenja. Moj treći VTOL također je koristio jedan servo, ali je prijenos rotacije išao preko para zupčanika kako bi se malo smanjilo opterećenje na ležajevima serva. I na posljedku, moj četvrti VTOL koji je koristio jedan servo za nagib oba motora putem osovine kroz krilo, što je bilo prilično lagano, ali nije bilo idealno jer se motori nisu mogli naginjati neovisno. Dakle, kontrola tijekom lebdanja bila je ograničena. Budući da ovaj zrakoplov ima samo 2 motora, to je kao da pokušavate balansirati na stolcu s 2 noge. Dakle, da bi zrakoplov kontrolirao s nagiba tijekom lebdenja, mora naginjati ove motore naprijed-natrag. To funkcionira tako što stvara pomak između linije potiska i središta mase, uzrokujući rotaciju zrakoplova. I što se ovaj motor može brže okretati, to će os nagiba biti osjetljivija. I stoga, kada je upravljan žiroskopom, zrakoplov će biti stabilniji. Dakle, ovaj mehanizam za nagib dizajniran je da bude što lakši, sa servomotorom pričvršćenim na nosivu gredu krila kako bi se smanjila masa rotirajućeg dijela, nadajući se da će tako biti što osjetljiviji koliko je to mehanički moguće. Tako sam isprintao sve dijelove mehanizma za nagib na 3D printeru i zalijepio neke dijelove koje nije bilo moguće isprintati kao jednu cjelinu. Zatim se motor može pričvrstiti vicima na svoje mjesto, kao i servo, na koji mogu pričvrstiti veliki 3D isprintani zupčanik za kontrolu nagiba. Te se dvije polovice zatim spoje zajedno i mogu se navući na nosač krila, pričvršćujući dio nosača sa servom vikom kako bi se spriječilo uvrtanje. I eto ga, lagani i jednostavni mehanizam za nagib motora, a žice motora i serva mogu se uredno provući kroz nosač krila. Sada, kao što vjerojatno možete zamisliti, brzina koju motori i mehanizmi za nagib moraju raditi da bi avion ostao stabilan tijekom lebdenja mora biti prilično velika. Dakle, na isti način na koji dronovi zahtijevaju žiroskope i akcelerometre za izračunavanje brzina motora, i ovaj zrakoplov ih treba. Obično su ti žiroskopi i akcelerometri smješteni u nečemu što se zove kontroler leta, koji uzima sve podatke sa senzora i kombinira ih sa prenesenim upravljačkim signalom kako bi dronu rekao da se kreće u određenom smjeru. Ali nažalost, ne postoje gotova rješenja za ovu vrstu zrakoplova s vertikalnim poljetanjem i slijetanjem, pa će nam trebati nešto malo više prilagođeno. Srećom, kontroler leta sposoban za VTOL razvio je čovjek po imenu Nicholas Riem kao dio svog magistarskog istraživanja. I objavio je hrpu videa na YouTube-u o svim raznim projektima u kojima je koristio taj kontroler leta. Kako njegov kontroler leta radi je da koristi malu procesorsku ploču zvanu TINSI, koja je spojena s pločom žiroskopa i akcelerometra za očitavanje orijentacije letjelice. Ove dvije elektroničke ploče su sve što je potrebno za izradu kontrolera leta, a na njemu se pokreće vlastiti kod nazvan Dreamflight. Sada, prije sam dosta programirao na Arduinu i srećom njegov kontroler leta također koristi Arduino kod.
Zato mi je bilo vrlo intuitivno za korištenje i iskreno jako sam impresioniran. Budući da je sav kod dobro organiziran i lako čitljiv, gotovo se čini kao da su mogućnosti konfiguracija zrakoplova beskrajne. Zato sam definitivno uzbudjen što ću koristiti njegov kod u ovom projektu i vrlo vjerojatno ću ga koristiti u mnogim budućim projektima. Kako bih pojednostavio žičenje letačkog kontrolera, montirao sam komponente na prototipsku ploču. To je olakšalo povezivanje svih tinsi izlaza na konektore za servomehanizme i motore. I uz nekoliko redaka testnog koda, žiroskopska stabilizacija je dobro radila. Sljedeći korak je lemljenje elektroničkog regulatora brzine za motore, za što sam odabrao koristiti regulator brzine 4 u 1. Ovi su dizajnirani za upotrebu u dronovima jer imaju 4 izlaza za motore. Moj zrakoplov ima samo 2 izlaza za motore, ali iznenađujuće, ovo je kompaktnije nego imati 2 odvojena regulatora motora. Zatim se svi signalni kablovi mogu spojiti na kontroler leta, kao i prijemnik i regulator od 5 V za napajanje serva. I bilo je vrijeme da napišem malo koda. Ovo je glavni kod za miksanje koji sam napisao za ovaj određeni zrakoplov. A ako vas zanima kako to funkcionira, vrlo je slično kodu za miksanje koji sam napisao za svoj prethodni VTOL, na koji ću staviti poveznicu u opisu ispod. Nakon što su svi smjerovi motora i serva bili konfigurirani, postavio sam propelere kako bih provjerio koliko dobro ispravlja bilo kakve vanjske pokrete. Što ne preporučujem pokušavati jer nije baš sigurno, ali izgleda obećavajuće. Vrijeme je za prvi test lebdenja. Prvi pokušaj. Zapravo leti iz prvog pokušaja i upravo će početi padati kiša, pa je bolje da uđem unutra. Dok sam čekao da kiša prestane, ponovno sam pročitao kod u kontroleru leta i primijetio da sam ga postavio na pogrešan način letenja. Zato sam promijenio način letenja i srećom sunce je izašlo za sljedeći test. I ovaj put je bio puno stabilniji i osjećao se tako prirodno za letjeti da sam na kraju radio piruete. I nekoliko osmica. I onda sam sletio prije nego što sam ga uspio srušiti. Sada sve što trebamo napraviti je dodati krilo i rep ovoj stvari i vidjeti kako leti kao avion. Kao što možete zamisliti, krilo na VTOL letjelici je vrlo važno, jer za razliku od konvencionalnog aviona koji koristi pistu za poljetanje i slijetanje, VTOL letjelica to mora napraviti dok je već u zraku. To znači da mora ubrzati od nulte zračne brzine do brzine krstarenja što je moguće glađe, a također i usporiti od brzine krstarenja do lebdenja što je moguće glađe. Srećom postoji web stranica pod nazivom airfoiltools.com koja navodi mnoštvo različitih aeroprofila kao i njihove podatke o uzgonu i otporu, što mi pomaže odlučiti koji mi treba. Nakon puno uspoređivanja aeroprofila, odlučio sam koristiti NACA 4412, jer je njegov graf koeficijenta uzgona u odnosu na kut napada vrlo linearan između -5 i +9 stupnjeva kuta napada. I zato što ću montirati krilo s pozitivnim kutom od 3 stupnja, zrakoplov će moći podizati ili spuštati nos za 6 stupnjeva u oba smjera bez stvaranja negativnog uzgona ili zastoja strujanja. Na primjer, evo manje poželjnog krila gdje koeficijent uzgona naglo opada ispod 0 stupnjeva kuta napada. Sada kada je odabran oblik aeroprofila, koji je najbolji način za izradu krila? Pa u prošlosti sam ispisivao rebra krila na 3D printeru i omotavao ih pjenastom pločom kako bih stvorio grubi oblik aeroprofila. Ali to obično nije baš precizno jer se pjenasta ploča počinje deformirati oko 3D ispisanih rebara. Zato ću umjesto toga ispisati cijelo krilo na 3D printeru od materijala koji se zove lagani PLA. Ovaj materijal se zapini kada se ispisuje na 3D printeru i teži 40% od običnog 3D ispisa. Jedini problem s ovim materijalom je što širenje uzrokovano pjenjenjem otežava printeru izradu kvalitetnih ispisa. Dopustite mi da vam pokažem primjer. Ovdje je aeroprofil koji se ispisuje bez unutarnje strukture. I kao što možete vidjeti, printer samo prati kontinuirani obris profila aeroprofila. Međutim, recimo da želimo dodati unutarnje rebro kako bismo povećali čvrstoću. Printer mora stati i podići mlaznicu kako bi prešao na unutarnje rebro. To ostavlja višak materijala koji izlazi iz mlaznice zbog procesa pjenjenja
i obično se rješava tako da se plastika povuče natrag iz printera kako bi se zaustavilo istiskivanje. Ali to ne funkcionira s laganim PLA-om. Da bi se to spriječilo, krilo mora biti dizajnirano tako da printer može crtati neprekinutu liniju tijekom cijelog procesa printanja. To znači da kako bismo dodali unutarnje rebro u krilo, zapravo moramo izrezati utor ovako. Ovo čini rebro dijelom vanjskog profila i uklanja potrebu da printer podiže mlaznicu. Što ne samo da uklanja sav višak materijala koji ostaje nakon povlačenja filamenta, već i smanjuje vrijeme printanja. Naravno, jedno rebro nije dovoljno snažno da podupre cijelo krilo, pa sam proveo puno vremena podešavajući dizajn kako bih dobio ovo. Gdje unutarnje rebra stvaraju uzorak rešetke, a svako rebro ima rupu po sredini kako bi se smanjila težina. I cijelo ovo krilo može se izraditi kao jedna neprekinuta linija pomoću pisača, što rezultira brzim ispisom i laganim krilom. Nakon što su svi dijelovi krila isprintani, počeo sam ih lijepiti zajedno, koristeći središnju šipku krila za poravnanje. Svaka polovica krila duga je 64 cm i teži oko 90 grama, što i nije tako loše, s obzirom na to da je riječ o vrlo preciznom aeroprofilu, ili barem puno boljem nego što bih mogao napraviti od drugih materijala. Ova krila se zatim mogu navući na nosače krila i zaključati u trup, ovako, što omogućuje vrlo modularan dizajn. Dakle, ako bi se krila oštetila i trebalo ih je zamijeniti, mogu isprintati potpuno novo krilo za dan ili dva i jednostavno ih zamijeniti. Možda ćete primijetiti da ovo krilo nema nikakve upravljačke površine ili zakrilca. A to je zato što se nadam da ću upravljati letjelicom na nekoliko različitih načina kombiniranjem komandi. Pa hajdemo proći kroz to kako će se ovom letjelicom upravljati i u lebdenju i u letu prema naprijed, počevši s osi nagiba. Kao što je ranije spomenuto, kontrola nagiba tijekom lebdenja radi tako da se motori naginju naprijed natrag. I to je dobro funkcioniralo tijekom početnih probnih letova. Ali primijetit ćete i da se istražnje visinsko kormilo pomiče. Ovo neće pomoći u naginjanju letjelice tijekom lebdenja bez vjetra, ali ako postoji lagani vjetar sprijeda ili se letjelica polako kreće naprijed, to će pomoći motorima pri naginjanju. Za kontrolu valjanja motori rade na isti način kao i na konvencionalnom dronu, gdje se jedan ubrzava, a drugi usporava, što je vrlo odzivno zahvaljujući tehnologiji u kontrolerima motora drona. Za kontrolu skretanja nagibi motora se ponovno koriste, ali ovaj put u suprotnim smjerovima, stvarajući silu prema naprijed na jednom vrhu krila i silu prema natrag na drugom. I kao što možete zamisliti, kombiniranje svih ovih pokreta istovremeno je razlog zašto je potreban kontroler leta. Tijekom prijelaza, upravljanje i pokreti prelaze u način leta prema naprijed, gdje je jedina stvar koja se ne mijenja pomicanje stražnjeg visinskog kormila. Dakle, za podizanje ili spuštanje zrakoplova, motori su sada zaključani u položaju tako da proizvode samo potisak, ali stražnje visinsko kormilo i dalje radi kao na konvencionalnom avionu. Ali za razliku od konvencionalnog aviona, kontrola valjanja zapravo koristi nagib motora umjesto krilaca na krilima. Ovo je neobična metoda za kontrolu valjanja zrakoplova, ali u teoriji bi trebala funkcionirati i možda čak ima neke prednosti, jer kontrola valjanja nije vezana uz nadolazeći zračni tok kao što bi bila da ima krilca. To potencijalno znači da će zrakoplov i dalje imati potpunu kontrolu valjanja pri prevlačenju. Zatim, za kontrolu skretanja tijekom leta prema naprijed, zrakoplov će koristiti diferencijalni potisak, kako bi jedan vrh krila gurnuo naprijed, a drugu unatrag, jer nema pokretne upravljačke površine na repnom kormilu. To znači, u teoriji, da možemo kontrolirati sve osi zrakoplova i tijekom lebdanja i tijekom leta prema naprijed. Sa samo 5 pokretnih dijelova, uključujući motore, zrakoplov ostaje mehanički jednostavan i lagan. Zatim sam napravio osnovni repni dio od pijenaste ploče, jer nije potreban poseban aeroprofil za brzine pri kojima će ovaj zrakoplov letjeti. I postavio sam servo za elevatore unutar kormila visine, koji se zatim može navući na repnu cijev. I spremni smo za još jedan test. Tog dana je bilo vrlo vjetrovito, ali sam brzo primijetio da se jedan mehanizam za nagib trese puno više od drugog, što je zabrinjavajuće, jer bi elektronika trebala pomicati svaki servo istom brzinom. Međutim, bio sam očajan da ga isprobam u letu, pa sam ga ipak odnio na polje. Unatoč tome što ga je vjetar nosio naokolo, uspio sam ga držati pod kontrolom dok sam kružio u načinu lebdenja. Zatim sam pokušao preći u napredni let i brzo shvatio da gotovo uopće nemam kontrolu nad valjanjem. Pa sam se brzo vratio u način lebdenja i sigurno ga prizemljio. Kad sam se vratio kući, shvatio sam da se jedan od tilt serva ne pomiče tako brzo kao drugi i da se poprilično zagrijava. Razlog za to bila je moja pogreška, jer kad sam sastavljao nagibni zglob, nisam shvatio koliko otpora ima. To je stavilo puno neželjenog opterećenja na servo. Kako bih bio siguran da se to više neće dogoditi,
Zamijenio sam servoje mnogo većim i bržim servojima, te sam uklonio sav otpor u mehanizmu. Tako da sada čak i težina motora dovoljna je da pomakne zglob prema dolje. Također, zbog većeg momenta ovih novih servoa, mogu koristiti drugačiji omjer prijenosa, što omogućuje motorima da se više naginju i time mi, nadam se, daju bolju kontrolu kotrljanja tijekom leta prema naprijed. Još jedno brzo testno lebdanje u vrtu bilo je uspješno i oba serva su se kretala istom brzinom. Iako je letjelica stvarala prilično neugodan vibrirajući zvuk, što je bilo zbog prevelike labavosti u nagibnom zglobu. Međutim, to se može lako popraviti malom stezaljkom na nosaču krila kako bi se spriječilo pomicanje. Nisam ni slutio. Pojavit će se i drugi, veći problemi, ali s njima ćemo se pozabaviti kasnije. Hajdemo ga isprobati u pravom probnom letu. Prebacivanje prekidača za prijelaz na mom upravljaču bilo je gotovo neprimjetno. Kako se zrakoplov ubrzavao od mene, a s novim servomotorima, kontrola valjanja radila je zaista dobro. Iskreno, letio je kao obični radio upravljani zrakoplov s 4 kanala. Ali jedna stvar koju nisam očekivao je da mali otpor ovog zrakoplova čini ga vrlo teškim za usporavanje do lebdenja. Srećom, u načinu lebdenja mogu ga jednostavno vratiti prema sebi kao helikopter. Sljedeći prijelaz prema van bio je pomalo nesiguran, jer sam brzinu prijelaza postavio tako da se motori okreću za otprilike 3 sekunde. Što je prebrzo i uzrokuje spuštanje nosa prema dolje. Također trebam vježbati prijelaze prema unutra, jer podizanje nosa radi smanjenja brzine dovodi do brzog gubitka uzgona kada krilo zastane. Pa što se događa s naborima na krilima? Lagani PLA od kojeg su krila ispisana počinje se topiti na otprilike 200 stupnjeva Celzijusa, a trodimenzionalno se ispisuje na oko 245 stupnjeva Celzijusa. Međutim, PLA se može početi savijati već na samo 50 stupnjeva sada. Nisam mislio da će se tako brzo savijati, pogotovo ovdje u Ujedinjenom Kraljevstvu, ali vjerojatno ne pomaže ni to što je tamne mat boje. Najlakše rješenje za ovo je ispisati krilo od bijelog materijala, ali recimo ostavio sam ga u autu za vrućeg dana. To bi također moglo uzrokovati da se krilo otopi čak i kada nije na izravnom suncu, pa moram redizajnirati krilo. Ovo novo krilo ima dvostruko više unutarnjih rebara, što znači da je vanjska oplata krila bolje poduprta. Ali sam također redizajnirao rupe u rebrima kako bi se bolje uklapale u konturu aeroprofila umjesto kružnih rupa. To je rezultiralo malim povećanjem težine od 5,5%, ali bi trebalo smanjiti svako izvijanje. Također sam isprintao još jedan dizajn koji je imao dodatna rebra duž raspona krila, ali je taj bio 20% teži od prvog dizajna. Tako da ćemo morati vidjeti kako će svi oni preživjeti na suncu. Uz temperaturu zraka od 34 stupnja Celzijusa postavio sam sva 3 dizajna krila, kao i bijelu verziju drugog dizajna i uklonio zaštitni pokrov kako bih izložio krila suncu. I vrlo brzo, tamnija krila su dosegla granicu na kojoj se PLA počinje savijati, dok bijelo krilo nikada nije prešlo 40 stupnjeva. Nakon otprilike 30 minuta na suncu, bilo je jasno da je prvi dizajn bio jako iskrivljen, ali su dva nova dizajna ostala čvrsta. Zato sam odlučio ispisati drugi dizajn u bijelom materijalu, jer je samo malo teži od prvog dizajna, ali bi trebao izdržati rijetke vruće dane koje imamo ovdje u Ujedinjenom Kraljevstvu. Također sam uklonio stražnji servo visinskog kormila s repa i postavio ga unutar trupa, kako bih pomaknuo središte mase prema naprijed. To dovodi konačnu težinu aviona na 1,26 kg, što nije problem za ove motore koji mogu proizvesti gotovo 2,5 kg potiska svaki. A to su isti motori koje sam koristio za pogon električnog bicikla u svom zadnjem videu. Također, s rasponom krila od 1,3 metra, opterećenje krila mu je otprilike isto kao kod ovog radio upravljanog Carbon Cube-a. Ali siguran sam da se svi možemo složiti da je ovaj VTOL puno fora. S novim krilom zrakoplov nije ni primijetio blago povećanje težine, a prijelaz na let prema naprijed bio je zaista gladak, zbog velike uzgona i male brzine zastoja. Uvijek mi je teško sažeti performanse zrakoplova koji sam osobno dizajnirao i izgradio, jer naravno, bit ću pristran i reći ću da leti odlično. Ovaj avion ima svoje nedostatke, poput nedostatka zakrilaca, zbog čega je teško usporiti prilikom prelaska natrag u lebdenja. A izložena baterija koja viri sprijeda vjerojatno nije najbolja ideja u slučaju pada. Zato bih u budućnosti mogao napraviti aerodinamičnu školjku oko nje. Također, možda se čini kao loša ideja imati samo jednu pokretnu upravljačku površinu na visinskom kormilu, jer u slučaju kvara motora, avion neće moći skretati.
Ali iskreno, ako bi motor otkazao tijekom lebdanja, i onako bi se srušio, a dronovi i onako potpuno ovise o svojim motorima. Dakle, u usporedbi s mojim drugim VTOL zrakoplovima, ovo je definitivno najbolji do sada. Prethodni VTOL avion nije imao nikakvu kontrolu skretanja tijekom lebdanja, a mala površina krila također je otežavala letenje unaprijed. VTOL prije toga bio je vrlo težak zbog aluminijskih nosača krila, teških mehanizama za nagibanje i lošeg profila krila od pjenaste ploče. Moram priznati, iako mi je prethodni VTOL bio najdraži za letanje, imao je pravi profil krila jer sam krilo kupio kao dio kompleta, a slično s Osprejem bila je prilično fora. I na posljedku, moj prvi VTOL u koji neću ulaziti u detalje, kao što vjerojatno možete vidjeti, bio je zapravo leteći autobus. Dakle, primjena svega što sam naučio tijekom posljednjih nekoliko godina za izgradnju ovog novog VTOL-a definitivno se isplatila. Od laganog motora, mehanizama za naginjanje i preciznog krila ispisanog na trodimenzionalnom pisaču do najnovije tehnologije motora za dronove. Siguran sam da ću se ovome ponovno vratiti u nekom trenutku kada se tehnologija dronova i mogućnosti pisača za trodimenzionalni ispis poboljšaju. Ali do sada ovo je najdugovječnija serija na mom YouTube kanalu, a prvi VTOL video je objavljen 2013. godine. Od tada je ovaj kanal zaista narastao. Hvala svima vama koji želite pratiti moje projekte. A prošlog tjedna broj vas koji ste pretplaćeni na ovaj kanal premašio je 1 milijun. Što je iskreno nevjerojatno i ne mogu vam svima dovoljno zahvaliti. Nadam se da vam je ovaj projekt i video bio zanimljiv i da ste možda čak i nešto naučili iz njega. Većina dizajnerskog posla odrađena je još u prosincu i siječnju, gdje sam vjerojatno proveo oko 3 ili 4 tjedna samo dizajnirajući krilo. Ali mislio sam da bi bilo savršeno vrijeme da završim projekt i objavim video na vrijeme za prekretnicu od 1 milijun pretplatnika. Pa vam puno hvala što ste se pretplatili, hvala vam puno što gledate. I do sljedećeg videa, doviđenja.